11. Mostar Film Festival, festival filmske glume, održat će se od 16. do 22. studenog. Ovogodišnje izdanje festivala ljubiteljima filmske umjetnosti ponudit će 5 programa. Natjecateljski, međunarodni pod nazivom Between the Rivers, zatim studentski, dokumentarni i na koncu dječji program u okviru obiteljskog vikenda. Prikazat ćemo 40 filmova iz 24 zemlje. Da. Naš glavni program takmičarski je jedan izbor iz najrecentnijih filmova u ovom regionu u ovoj godini. U natjecateljskom programu žiri Mostar Film Festivala birat će najbolje glumačke izvedbe u kategorijama najbolja muška uloga, najbolja ženska uloga, najbolja sporedna ženska i muška uloga te najbolji debitant. Nagrađenim glumcima uručit će se nagrade Stablo ljubavi. Također, iz organizacijskog odbora festivala istaknuli su kako su jako ponosni na studentski program 11. Mostar Film Festivala. Tu je u cilju promocija edukativnog dijela filmske umjetnosti i tu ističemo važnost i zastupljenost studentskog filma i mladih autora. Znači, ovim programom nekako dajemo poticaj i podršku mladim autorima. Naravno, u suradnji s akademijama, festival ima cilj i promociju filmske glume i glumačkog poziva. Laureati, odnosno dobitnici nagrade Stablo ljubavi za životno djelo ovogodišnjeg izdanja Mostar Film Festivala su Žarko Laušević i Antun Vrdoljak. 11. Mostar Film Festival otvara bosansko-hercegovački igrani film Žaba, redatelja Elmira Jukića.